i još uvijek pristižemo. No, pričat ćemo o tome dok večeri. Prvo da se zahvalim svima vama koji ste došli ovdje, a zatim svim pjevačima, sviračima koji su ovdje. A sada molio bi vas za jedan veliki, veliki, veliki aplauz. Sa nama je večeras Kulturno-umjetničko društvo Trebala Koprivna! To je sliko, sliko je.
Sutra će mene, život da
Thank you.
Andrej.